Od čega je sok? Pa od voća nekako. Ja mislim da je bilo najbolje dati voćko i bravo šefe, voćko. Sokor Tomića Prvrčko stavi, evo. Dobro da ne vidimo autogume hrvatske, bilo bi autogumković. Hrvatski proizvod. Što god kupiš trajni proizvod, kupiš ona šteku srpskih trajni proizvod, mi pojeli za sat vremena. Što je normalno, napiši trajni proizvod u zagradi dok ne pojedeš, recimo. Ja žalim okolo bez veze. Pa hrvatska žena, to isto utek da nema. Da nam nema žena, svi mi samo muški, Ciganović, ja. Ne, nego hrvatska žena, a nekim čudom su ljepše 100 puta nego naši muškarci. Mi svi kljasti, grbavi, ružni. A žene lijepe abnorma, uopće ne znam otkud. Druga vrsta neka. Ali ona je Božina od 18 do Žuži Jelenik.